Lijep pozdrav u Kristu Isusu, našem spasitelju. Milost i mir vam od Boga Oca. Evo, došli smo do 27. lekcije. Sada smo na 23. lekciji u Rimljanima. Posljednji put smo došli do kraja 5. poglavlja. Još su nam ostala dva stiha u Rimljanima 5. I danas ćemo započeti sa novom sekcijom, a to je Rimljanima 6. A to je naš identitet u Kristu, to jest mrtvi za grijeh. Molitva. Nebeski Oče, zahvaljujemo Ti na svemu Kristu Isusu. Molim se za svoj braću i sestre u Kristu da biju dobar boj vjere. Molim se da dobro shvate ovu lekciju i da nauku učinkovito djeluje u njima, da bi mogli živjeti pobjedonosni i uskrsli život u Kristu. Neka se snažno očituje život Tvog Sina u njima. Naše oružje nije tjelesno, nego duhovno, koje je moćno da ruši sve utvrde, i tijela, i svijeta, i Sotonu. Daj nam snagu, Oče, u Isovo ime mi molimo. Amen. Znači, zadnji put smo govorili o sličnostima i razlikama između Adama i Isusa. I kako se to odnosi na nas, kako smo iz Adama prebačeni u Krista. Iz smrti u život, iz neprijateljstva u pomirenje sa Bogom, od gnjeva Božjega u mir s Bogom, od zakona u milost i tako dalje. Evo, i odmah nastavljamo sa stihom 5.20. Što više, zakon je pridošao da se umnoži prekršaj, ali gdje se umnožio grijeh, mnogo više je obilovala milost. Zadnji put smo rekli da se ta fraza mnogo više 5 puta spominje u Rimljanima 5, zato što je milost uvijek mnogo više. Kad ovdje veli zakon je pridošao da se množi prekršaj, nije zakon razlog zašto se grijeh umnožio, nije zakon stvorio još više grijeha. Zakon je samo objavio našu grešnost još više, da nas nauči kako da hodamo kao pravedni ljudi. Ali problem je u nama, jer smo stvoreni na Adamovu grešnu sliku. Evo recimo primjer Rimljanima 7, 10. I otkrih da je zapovjed, znači zakon, koja bijaše za život, meni bila na smrt. Jer grijeh me, uhvativši prigodu putem zapovjedi, zaveo i putem nje me ubio. Stoga zakon jest svet i zapovjed je sveta i pravedna i dobra. Pa zar je to dobro meni smrću postalo? Nipošto, nego mi je grijeh da se kao grijeh očituje, po tomu dobru prouzročio smrt, da grijeh po zapovjedi postane neizmjerno grešan. Jer znamo da je zakon duhovan, ali ja sam tjelesan, prodan pod grijeh. Znači, po zakonu sam spoznao koliko sam grešan i jadan. Moje pravo stanje, da bi na kraju bio opravdan milošću i Božijom ljubavlju. Tako, mi znamo da je zakon, Rimljanima 3.20, stoga se dijelima zakona neće pri njima pravdati ni jedno tijelo, jer po zakonu je spoznaja grijeha. To jest, po zakonu dobijamo znanje o grijehu i to je njegova funkcija. Isto tako Galačanima 3.24, to smo već sve govorili. Galačanima 3.24. Tako je zakon bio našim skrbnikom ili učiteljem, da nas dovede do Krista da budemo vjerom opravdani. Znači, funkcija zakona nas ne može učiniti pravednima jer smo mi problem. Funkcija zakona je samo da nam pokaže da smo grešnici. Kad zakon zasvijetli nad nama, on nam otkrije naš problem. Zato kad veli u Rimljanima 5.20 da je zakon pridošao da se množi prekršaj, to znači da nam rasvijetli našu griješnost. To jest, grijeh se umnožio jer nam je zakon jasno otkrio našu griješnost i našu narav, jel tako? Ali gdje se umnožio grijeh, mnogo je više obilovala milost. 1. Timoteju 1.8. Znamo da je zakon dobar ako se čovjek njime služi zakonito. Jel' tako? Svjestan toga da zakon nije donesen za pravednika, nego za bezakonike i nepokorne, za nepobožne grešnike, za nesvete svetogrnike, za oca ubojice, majku ubojice, za koljače ljudi itd. itd. Znači, krivo
je koristiti zakon za nekog tko je opravdan u Kristu. Znači, ako si ti opravdan u Kristu i ako si povjerovao Isusa Krista zato jer si grešnik jer te zakon optužio, onda je krivo koristiti zakon na njemu. Ali, zakonito koristiti zakon je za nevjernika. Da vide da su grešnici. Jel' tako? Koji misle da su, recimo, ljudi, nevjernici u 1. Timotej 1.9, kad nam nabraja ovdje, bezakonike, nepokorne, nepobožne grešnike, nesvete, svetogrnike, oca ubojice, majko ubojice, koljače ljudi, bludnike, za oni koji se kaljaju s muškarcima, otmičare ljudi, lažnjivce, krivokletnike ili sve ostalo što još postoji. Nevjernici misle da su oni u redu s Bogom. Ne znaju za Božju pravednost i sud. Jer da znaju što ih čeka, tražili bi Boga i povjerovali bi u Boga. Ali njih to ne zanima i to vidite oko sebe. I to na veliko vidite oko sebe. Znači, to je poanta zakona. I njega se tako mora koristiti. Čovjeka zakon mora optužiti da zna da će biti platiti u paklu vječno za to. I onda da bi on povjerovao Isusa Krista, to je tražio Bogu milost. To je jedna svrha zakona. Zato je veli u Galačanima 3.19. Čemu onda služi zakon? Zbog prekršaja je pridodan dok ne dođe potomak, znači Isus, kojem je namijenjeno obećanje i bijaše predan po anđelima ruku posrednika. Znači, zakon je pridodan da ljudi tada dobiju spoznaju o grijehu. Evo recimo 3.23, Galačanima 3.23, a prije dolaska vjere pod zakonom smo bili čuvani, zatvoreni za vjeru koja se trebala kasnije objaviti. Znači, prije dolaska vjere bili smo pod zakonom. 3.24, to smo rekli, učitelj da nas optuži i da povjerujemo Isusa. Galačanima 3.25, ali nakon što je došla vjera, nismo više pod skrbnikom. Znači, nakon što je došla vjera, nismo više pod zakonom. Spašeni smo i nismo više pod učiteljem. To jest, znači, milost je došla po Kristovom dijelu na križu. Milost je obilovala nad našim grijehom, jer je krv Kristova opravdala sve naše grijehe. Krv Kristova je jača od svih naših grijeha. Kada grijeh postaje veći, i milost postaje još veća. Zato piše da je obilovala milost. Dobro, idemo na sljedeći stih. Rimljanima 5.21. Da bi, kao što je grijeh vladao smrću, tako je milost putem pravednosti vladala za život vječni po Isu Kristu, Gospodu našemu. Znači, prvo i osnovno, to je dispenzacijska promjena. I to smo vidjeli sad i u Galačanima da je dispenzacijska promjena. Su Židovi prije bili pod zakonom, pa je došao Isus Krist, pa je umro, pokopan i uskrsnuo i poslije toga je došla milost, jel tako? Znači, ovo je isto dispenzacijska promjena jer smo sada u dispenzaciji milosti. Bog sada provodi i udjeljuje svoju milost koja je obilovala nad grijehom. I milost kraljuje jer je jača od grijeha. I to sve zato jer je naravno Krist platio punu i potpunu cijenu za nas. Inače, ovo Rimljanima 5.21. Znači, da bi kao što je grijeh vladao smrću, tako je milost putem pravednosti vladala za život vječni po Isu Kristu, Gospodu našem. To je sažetak, znači to je sažetak svega što smo učili u Rimljanima 3, 4 i 5. Sjećate se kako je Pavlo rekao u Rimljanima 1.16, ne stidim se Kristo evanđelja, ta ono je snaga Božja na spasenje svakom ko vjeruje, ali tako? Znači, onda je... I onda poslije toga je objasnio povijest grešnosti od postanka svijeta skroz kroz doba zakona, da bi na kraju rekao svi smo ostali bez slave Božje, svi smo grešnici. Da bi tada u Rimljanima 3.20 nadalje objasnio što je Krist učinio za nas. U Rimljanima 4 je objasnio da smo opravdani vjerom ne djelima i u Rimljanima 5 koje sve blagoslove i vječnu sigurnost koju imamo po vjeri. Znači, Rimljanima 5.21 je sažetak toga svega. Završna riječ, zaključak. Milost vlada, ili to je kraljuje, kroz pravednost. Naravno, čiju pravednost? Čiju pravednost? Ne našu pravednost, nego pravednost Isusa Krista. Znači, pravednost koja dolazi od Krista. Bog je pravedan da nas spasi sada, za život vječni. Zato je kršćanstvo jedina istinita i pravedna religija, to je vjera, opet ponavljam, zato jer je Bog sada pravedan da nas sada spasi za život vječni. Zašto? Jer je Krist platio svu cijenu za nas.
Zato i veli, milost putem Kristove pravednosti vladala za život vječni. Jer ako Kristova pravednost nije dovoljna da bi mi grešnici imali vječni život, onda je Krist uzalud umro. Što i piše naravno u Galačanima 2.21, ne usjećujem milost, je li tako? Kristovu, jer ako je, evo da pročitam stih, znači Galačanima 21, ne osjećujem milost Božju, jer ako je opravdanje po zakonu, onda je Krist uzalud umro. Velimo, danas milost vlada i kraljuje. Galačanima 6.14, ta neće grijeh vama gospodariti, jer vi niste pod zakonom, nego pod milošću. I sada kad znamo kako smo pomireni, opravdani, spašeni, otkupljeni, možemo krenuti na novu sekciju, a to je Rimljanima 6, da naučimo tko smo sada u Isusu Kristu. Znači, novo stvorenje, naš identitet i kako se novo stvorenje treba smatrati i ponašati. Znači, sada stižemo do dijela Biblije, to jest u poslanici Rimljanima, gdje će Pavao govoriti o našem posvećenju u službi. Znači, ajmo krenuti prvi stih. Što ćemo onda reći? Zar da ostanemo u grijehu da obiluje milost? Pročitat ćemo do stih 2. Nipošto, to jest Bože sačuje. Mi koji smo umrli grijehu ili mrtvi za grijeh, kako da još u njemu živimo? Znači, kad Pavao ovdje veli, što ćemo onda reći? To on govori na temelju zaključka u 5. poglavlju. I sad počinje sa novom temom koja je nadograđuje se i povezana je sa našim opravdanjem. Znači, Rimljanima 6 je direktno povezano što je sve Krist učinio za nas, jel tako? Rimljanima 6, Rimljanima 7 i Rimljanima 8 ima veze sa našim posvećenjem, to jest da kao novo stvorenje budemo, znači definicija svet, definicija posvećenja je odvojen za Božju svrhu, to jest za Božji život. Mi smo svi sveci, da smo svi pravedni u Isusu Kristu. A sad trebamo živjeti sveto i onda se moramo u službi posvetiti, to jest odvojiti za službu. Pavao se ovdje ne bavi posljedicama grijeha, bar ne puno, nego jer je to riješeno sve sa našim opravdanjem, nego se bavi sa vlašću grijeha koji još uvijek ima utjecaj na naše tijelo i s tim da smo novo stvorenje. Pavao ne govori ovdje grijehu koji će nas suditi, nego kao grijehu koji ima vlast, to je snagu i utjecaj i kontrolu nad našim životima kao spašeni vjernici. Znači, prvo je ono što smo davno riješili već je opravdanje i milošću kroz vjeru. I to sad sve znam. A sada govori o našem hodu i predstavit će nam kako bi vjernik trebao hodati kao novo stvorenje, novi hod. Ne po tijelu, nego po duhu. Znači, poglavlja 6, 7 i 8 imaju veze sa našom pozicijom u Kristu. Ne možeš hodati u duhu ako prvo ne znaš što jesi u Kristu. Ta spoznaja nas uči i učvršćuje i izgrađuje. Da sada kao novo stvorenje donosimo plod, koji će naravno biti suđen i nagrađen u nebesima na Kristovom sudu. I ona nas uči sve što činimo na ovom svijetu dan po dan i da donosimo slavu Bogu. To jest da proslavljamo Boga po Isusu Kristu u svim detaljima našeg života. Znači, u poglavljima 3, 4, 5 smo naučili da smo po Kristovom križu dobili novu poziciju u Kristu u nebesima, ali tako? Posjednuti smo s Kristom i tako dalje. Zbog križa smo opravdani, otkupljeni, regenerirani i postali smo novo stvorenje. I s tim znanjem se naša spoznaja i pogled mijenjaju. I naš život sada u Kristu ima praktični utjecaj na naš život. Znači, s tim znanjem da smo spašeni, otkupljeni, opravdani, ima praktični utjecaj na naš život. I to je taj naš novi život, to jest vječni koji imamo, koji je odvojen za Boga. Opravdanost ima veze s tim da smo proglašeni pravednima. Pripisana nam je Kristova pravednost. Posvećenost ima veze sa pripisanom pravednošću koja djeluje u našim životima. To jest da živimo tu pravednost koja nam je pripisana u detaljima našeg života. Da pokažemo da smo pravedni. Znači, da bi pokazao da si pravedni, očito moraš živjeti pravedno, tako?
Pitanje naravno je dakle, kako postići tu posvećenost? Znači, Pavao će nam objasniti to u 6. i 7. i 8. poglavlju, kako nas je Bog naoružao za taj hod, tako da naša pravedna pozicija u Kristu bude reflektirana dan po dan u našim životima. Da hodamo kao udovi tijela Kristova, udovi stvoritelja neba i zemlje. I da se manifestira život Kristov u nama, to jest da se očituje Kristova pravednost u našoj svakodnevnoj službi. Ova poglavlja su jako bitna za spašenog čovjeka. Da bi shvatili ta poglavlja, morate razumjeti dublje aspekte evanđelja milosti. Tako da bi shvatili svoju poziciju u Kristu, što znači živjeti svaki dan, što znači u stvari živjeti svaki dan pod milošću. Da budete učvršćeni ovim istinama, da vas nitko i nikakva situacija ne može pomaknuti sa pravog duhovnog smjera, niti lažni nauk, naravno. Većina vjernika dobro spozna i razumije spasenje, to je Rimljanima 3-5, ali malo ih u stvari dođe do razine da shvati Rimljanima 6 u praktičnim stvarima. Kako se čovjek ponaša kada je opravdan, to jest mrtav za grijeh. I naravno do Rimljanima 7, koja te uči da ne hodaš pod zakonom. Jer često se spašeni vjernici stavljaju pod zakon. Ovo smijem, ovo ne smijem, ovo smijem, ovo ne smijem. I onda naravno Rimljanima 8, to jest da živi pobjedonosni život u Kristu. Rimljanima 6 ukratko je odvojenost od rezultata grijeha i smrti. Rimljanima 7 si odvojen od suda jer nisi pod zakonom i Rimljanima 8 si slobodan od osude. Znači, tako i sada moraš i živjeti. Znači, kada Pavao veli, što ćemo sada reći na to? Zar da ostanemo u grijehu da milost obiluje? To je prvo pitanje i odgovor je od 2. do skroz do 14. stiha u Rimljanima 6. Drugo pitanje u tom poglavlju koje postavlja je Rimljanima 6.15. Što dakle? Da griješimo zato što nismo pod zakonom nego pod milošću. Nipošto, naravno. Taj odgovor je od Rimljanima 6.16 skroz do Rimljanima 6.23. I na ta dva pitanja se bazira ovo poglavlje. I u oba je isti odgovor. Bože sačuvaj. Nipošto, je li tako? Prvo pitanje, zar da ostanemo u grijehu da obiluje milost, ima veze sa našom pozicijom. Znači, zar da ostanemo u grijehu sada kada smo opravdani od grijeha Kristovom smrću? Zar da griješimo sada kad smo spašeni i novo smo stvorenje? Znači, treba obratiti pozornost u Rimljanima 6.1 da je ovdje jednina grijeh. Znači, jednina grijeh, to što ima veze sa našom griješnom naravom. Znači, zar da griješimo sada kad smo spašeni novo smo stvorenje, odgovor je, naravno, nema smisla. To bi bilo ludost. Milost me opravdala i obilovala je nad grijehom, što smo vidjeli u Rimljanima 5.20, pa neću još više živjeti kao griješnik, to je smatrati se starim čovjekom. Znači, zašto? 2. Korinčanima 5.17. 2. Korinčanima 5.17 veli: stoga, ako je tko u Kristu, novo je stvorenje. Ono staro je prošlo, gle, sve je novo nastalo. Sve je od Boga koji nas je pomirio sa sobom po Isu Kristu i dao nam službu pomirenja. Efežanima 4.22, znači novo smo stvorenje, nešto je novo nastalo. Efežanima 4.22, evo nam naša služba. Da odložimo prijašnje ponašanje staroga čovjeka koji je iskvaren u varavim požudama i obnavljate se u duhu svoga uma, znači to je proces, i da se odjenete u novog čovjeka stvorena po Bogu u pravednosti i istinskoj svetosti. Znači to je proces. To je proces kad spoznaš tko jesi u Kristu. I onda svaki dan tako živiš. Zato je veli u Rimljanima 6.11, što ćemo kasnije, to je ne kasnije, drugi put, drugoj lekciji odraditi. Tako i vi smatrate sebe mrtvima grijehu, a živima po Bogu, po Isu Kristu, Gospodu našem. A drugo pitanje u Rimljanima 6.15, što dakle da griješimo zato što nismo pod zakonom nego pod milošću, je li tako? Ima veze sa našom službom. Znači, zar da griješimo jer nismo pod zakonom? Prvo pitanje je pozicija koju imamo pravedno, drugo pitanje je naša služba u svakodnevnom životu. Znači, ne možeš živjeti kao novo stvorenje ako prije toga ne znaš tko si u Kristu.
to je svoju poziciju. Znači, ako neko misli da mora zaraditi za spasenje, taj sigurno ne zna svoju poziciju koja mu je u Isusu Kristu. Kako ćeš živjeti kao pravedan čovjek ako misliš da si pod zakonom? Znači, ako si pod zakonom, onda si nepotpun i zakon će te uvijek optužiti. Znači, ne možeš. Znači, prvo, naravno, je zato smo učili Rimljanima 3, 4, 5, jel' tako? Evo ga, Kološanima 2, 6. Kološanima 2, 6. Stoga, kao što primiste Krista Isusa Gospoda, tako u njemu hodite. Kako smo ga primili? Primili smo ga milošću kroz vjeru. Kako da dalje hodamo? Milošću kroz vjeru. Kološanima 2.10 veli, i vi ste potpuni u njemu, koji je glava svakog vrhovništva i vlasti. Znači, potpun si u Kristu, imaš potpunu pravednu poziciju sada u Isusu Kristu. Bez obzira što si u ovom griješnom tijelu, ti pred Bogom imaš pravednu poziciju. Zašto? To ćemo posle objasniti. Galačanima 5.1 Galačanima 5.1 U slobodi dakle, za koji nas je Krist oslobodio, stojite čvrsto i ne budite ponovno upregnuti u jaram okova. Znači, slobodi sam, potpuno sam opravdan, zakon nema vlast nad menom, nemoj se ponovno stavljati pod zakon. Naravno, ako čovjek griješi i živi kod tijela sam čovjek, bez obzira što je spašen, automatski će se staviti pod zakon. Jer griješi. Duh Sveti će ga korit i osuđivati stalno u njemu, jel tako? I automatski se stavlja pod zakon. Zato i Rimljanima 7 to detaljno objašnjava. Znači, vratimo se na Rimljanima 6.1. Znači, Bog je učinio sve djelo na križu da se makne grijeh i zato bi mi trebali hodati u toj slobodi od grijeha. Naš život bi sada trebao biti refleksija Kristove svetosti. Bog s neba nas gleda i želi da živimo pravedno, znači ne zbog ljudi, nego zbog Boga, jer nas je oslobodio od tog zla i grijeha. Još jednu stvar tu kod Rimljanima 6.1 treba primijetiti, a to je kad veli što ćemo onda reći, zar da ostanemo u grijehu da obliju milost. Očito su židovi u to vrijeme optuživali Pavla, i kao što će vas danas religija optuživati, optuživali su Pavla zato što uči da nismo pod zakonom, znači optuživali su ga da sad može raditi što hoće. Znači, nismo pod zakonom, pa što sad možeš raditi što hoćeš? Znači, da možeš griješiti. Jer smo opravdani vjerom bez djela. Kao što će veli mi nas danas optužiti. Zato ih Pavao odmah preduhitri sa prvim stihom. To vidimo da su ga i optuživali u Rimljanima 3.8. Ista stvar. I nije li radije, znači u Rimljanima 3.8, i nije li radije, činimo zlo da dođe dobro, kako nas optužuju i kako tvrde da govorimo neki čije osuda pravedna. Znači, odgovor na Rimljanima 3.8 i očito Rimljanima 6.1. Znači, to su ljudi kao i danas koji nisu ni spašeni, niti razumiju poziciju Kristu. Dakle, kad vas, velim, kad vas optuže da učite da možemo raditi, znači kad vas optuže, nekome prepovijate spasenje i veliš mu da je spašen milošću kroz vjeru, ne po svojim djelima. Onda ćete reći, prvo što ćete reći, znači ja sad mogu raditi što hoću. Tada im pokažete Rimljanima 6.1 i Rimljanima 6.15. I najčešće pitaju za stih 6.15, to jest u taj kontekst se stavlja što dakle da grešimo zato što nismo pod zakon nego pod milošću. Dalje, naravno, Pavao dalje objašnjava. Još jednom, da razjasnimo Rimljanima 6.1. Zar da ostanemo grijehu da obiluje milost? Znači, zakon je došao, grijeh je obilovao, svi smo griješnici. A milost je još više obilova jer je pokrila sve naše grijehe. Znači, ako je naša griješnost crna točka prema veličanstvenoj milosti Božje, hoćemo li onda nastaviti toj crnoj točki, crnoj mrlji, da Božja milost bude još veća? Da nastavimo u grijehu da obiluje još više Božja milost? Naravno, Bože sačuje. Bog nas nije spasio da bi mi dalje živjeli u grijehu od kojeg nas je spasio, nego da naučimo tko smo u Kristu i da tako živimo. Znači, Rimljanima 6.3 kad veli, zar ne znate da koji god bija smo ukršteni u Krista Isusa, da u smrt njegovu bija smo ukršteni, jel tako? To je naš status. Znači, mi smo umrli s njim i onda te nauči da kako da hodaš. Rimljanima 6.11 što smo rekli, smatrajte se, vi sami sebe smatrajte mrtvima grijehu.
Idemo na sljedeći stih 6.2. Nipošto mi koji smo umrli grijehu, kako da još u njemu živimo? Znači, Bože sačuvaj. Mi koji smo spašeni, to jest mrtvi, pokopani i uskrsli s Kristom, zašto bi živjeli u onome što je mrtvo? Jel' tako? Galačanima 2.20. Galačanima 2.20. S Kristom sam razapet, živim, ali ne više ja, nego Krist živi u meni, a to što sada živim u tijelu, živim vjerom Sina Božega, koji me je ljubio i predao samoga sebe za mene. Znači, mrtav za grijeh, u Rimljanima 6.2, znači našu poziciju koju imamo pred Bogom. Bog je ubio naše tijelo sa Kristom, razapeo ga je s Kristom i uskrisio ga je s Kristom. Znači, mi smo, Duh Sveti nas identificira, poistovjećuje sa Kristovom smrću, pokopom, uskrsnućem. I tako nas Bog danas vidi. A znamo da mrtav čovjek ne griješi jer je mrtav. Leš ne može ništa učiniti. Bog smatra naše tijelo mrtvo. I zakon nema vlast da tuži mrtvaca. Znači, ja još nisam vidio da je neki mrtvac završio u zatvoru. Znači, na odsluženje kazne. Ne može. Rimljanima 6.7 veli, jer onaj tko je mrtav, ili ajmo reći, onaj tko je umro, opravdan je od grijeha. King James Biblije piše ovako, jer onaj tko je mrtav, slobodan je od grijeha. Znači, Krist je nabio zakon na križ. Jer zakon je optuživao naš grijeh, budući da nam je tijelo za Boga mrtvo, a mrtvac, jel tako, ne može biti suđen više, zakon nema više vlast nad našim griješnim tijelom. Rimljanima 10.4. Jer Krist je svršetak zakona na opravdanje svakomu tko vjeruje. Poglavlje 3.4.5 smo opravdani. Bog nas je opravdao, Rimljanima 6.7.8 nas uči da sami sebe tako smatramo. Naše tijelo je za Boga mrtvo i grijeh nema vlast nad nama jer smo pod milošću, a ne pod zakonom. Naprimjer, ja imam slugu i imam vlast nad njim. Moj sluga umre. Jel ja imam više vlast nad njim? Nemam. Znači, kako da sad sebe smatramo? Isto tako, mrtvi. Mi smo mrtvi, mrtvac ne griješi. I Bog nas sada tako vidi. Bezgrešne, jer imamo Kristovu pravednost i jer mrtvac naravno ne griješi. Sada, mi dok smo još uvijek u ovom griješnom tijelu, trebamo naučiti kako hoda mrtvac i kako novo žive stvorenje, živi novo stvorenje. Ako se staviš pod zakon, onda uskrisuješ starog čovjeka. A Božje oči ne vide starog čovjeka jer je mrtav. Zato, prvo naučiš pravi nauk, zatim se promijeni tvoj um, srce se prvo treba promijeniti, a tek će se i ponašanje mijenjati. Tako to ide. A ne čovjeka stavi po zakon, a da mu se srce nije promijenilo. Ne možeš čovjeka staviti po zakon, a da mu se srce nije promijenilo. Prvo se srce treba promijeniti. A da bi ti se srce promijenilo, trebaš biti u riječi Božje. U molitvi, u rastu. Onda ti se mijenja tvoj um, preobražava se i onda počinješ tako živjeti. Znači, prvo nauk, onda hod. A ne hod bez nauka. Mi u tijelu imamo sada dvije prirode. Tijelo duhovno, imamo tijelo, imamo duhovno, novo stvorenje. Znači, imamo borbu. To je ono što ćemo pročitati. To je ono što ćemo raditi u Rimljanima 7. Rimljanima 7.15. Jer ne shvaćam što činim, jer ne činim ono što bih htio, nego ono što mrzim, to činim. Ako dakle činim ono što ne bih htio, slažem se sa zakonom da je on dobar. No tada to ne činim više ja, nego grijeh koji prebiva u meni. Jer znam da u meni, to jest u mome tijelu, ništa dobroga ne prebiva. Jer htjeti jest prisutno u meni, ali činiti dobro ne nalazim. Zato te je Bog razapeo i ubio tvoje tijelo. Jer u našem tijelu nema ništa dobroga. I to je borba. A rješenje je, zahvaljujem Bogu po Isusu Kristu, Gospodu našemu. Zašto zahvaljujem? Pa zato jer si zbog njegove smrti pokopa i uskrsnuća i ti za Boga smrt, pokop, uskrsnuće. On te je ubio, pokopao i uskrsnuo.
Znači, zbog Isusa znam da je Bog ovo grešno tijelo već razapeo i nema više vlast nad menom. Jer me Bog neće suditi više po starom čovjeku. Taj stari čovjek je osuđen na križu sa Kristom. Ok, ovdje ću prekinuti pa idem na drugi dio. Nastavljamo dalje. Znači 6.1. Što ćemo onda reći, zar da ostanemo u grijehu, da obiluje milost? Nipošto, mi koji smo umrli grijehu, kako da još u njemu živimo? Sad stih 3. Zar ne znate da koji god bijasmo kršteni u Krista Isusa, u smrt njegovu bijasmo kršteni? Znači, Pavel nam kaže da smo kršteni sa Kristom u njegovu smrt. Značenje riječi krštenje je, naravno, baptizo, znači identifikacija, to jest uronjavanje u nešto, prepoznavanje. Imamo 12 različitih krštenja u Bibliji, ali to ćemo malo kasnije proučiti. Znači, krštenje nije neki religijski ritual u ovom stihu. Znači, uzeti bazen vode i nekog potopiti u njemu. Kad Pavao veli, zar ne znate, to znači da bi trebali ovo znati. Jer kako smo dobili pravednost? Kako su naši svi grijesi plaćeni? Jer je Krist umro na križu za nas i platio cijenu. Dakle, krštenje znači da smo prepoznati sa Kristom, to jest identificirani sa njegovom smrću, pokopom i uskrsnućem. Uranjavanje zbog razloga identifikacije. I to naravno ne mora biti voda, uvijek. I u ovom slučaju definitivno nije voda. Evo naše krštenje, 1. Korinčanima 12.13. Jer po jednome duhu smo svi mi u jedno tijelo kršteni. Bili mi židovi ili pogani, bili mi robovi ili slobodnjaci i svi smo u jednome duhu napojeni. Znači, nije krštenje vodom, nego u njegovu smrt. Kad te čovjek krsti vodom, ne veli ti umri. Jel' tako? Znači, 99,9% kršćana nema pojma da je uopće Isus dva puta kršten. Znači, imamo ovako. Evo dva stiha. Matej 3.16, to svi znaju, Isus je kršten vodom. Krstio ga je Ivan Krstitelj, jel' tako? Znači, Matej 3.16 veli, a Isus kada bijaš i kršten, smjesta izađe iz vode. Jel' tako? To je prvo krštenje. Znači, zašto je kršten vodom Isus Krist? Da se prepozna, znači da se identificira sa Izraelom, da je on njihov Mesija, njihov veliki svećenik i tako dalje. Luka 12.50, koje se dogodilo posle, Luka 12.50, ali krštenjem se imam krstiti i kako sam tjeskoban dok se to ne dovrši. Znači, to je krštenje u smrt. Znači, buduće. I to se događa na križu. To su dva različita krštenja. A mi smo kršteni u njegovu smrt, kao što je piše u Rimljanima 6.3 i 6.4. Znači, Isus nije umro kad je prvi put kršten vodom. Je li tako? Umro je kad je kršten na križu. Inače, samo u Mateju 3.11 imamo u jednom stihu tri različita krštenja. Znači 3.11 veli Matej 3.11, ja vas u stvari krstim vodom na pokajanje, ali onaj koji dolazi poslije mene, moćniji od mene, njemu ja nisam dostojan podnijeti obuću, on će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. Znači, imamo vodeno krštenje, imamo Duhom Svetim, to se dogodilo na pedesetnicu, gdje Isus krsti Izrael Duhom Svetim, znači nije voda, imamo treće, vatro. Vatra isto nije voda, ali tako? Znači, vatreno krštenje je u ovom stihu definitivno loša stvar, jer u 12. stihu veli, on kome je vijač u ruci, pročistit će gumno svoje, znači Izrael, i skupiti žito svoje u žitnicu, a pljevu će spaliti ognjem neugasivim, to jest pljevu će spaliti vatrenim krštenjem. A to je ognjeno jezero i kazna. Znači, pentekostalci vele da su oni kršteni vatrom. I kao vatra za Boga u njima gori. Znači, oni nemaju očito pojma čemu govori, jer ovo je loša krštenje vatrom. Ne, dobro, to je kazna. No, nema veze. Sad s tim, 1. Korinčanima 1.17, znači sad ćemo povezati.
1. Korinčanima 1.17, gdje Pavao veli: jer nije me Krist poslao krstiti vodom, nego propovijedati evanđelje, i to ne u mudrost riječi, da se ne obeskrijepi križ Kristov. A nam pročitati 1. Korinčanima 12.13, jer po jednom duhu smo svi mi u jedno tijelo kršteni, bili mi Židovi ili pogani, bili mi robovi oslobodnjaci, svi smo u jednom dijelu napojeni. Znači ovdje vidimo dva krštenja. Pavao veli, Krist me nije poslao krstiti vodom, je li tako? Ovdje veli, svi smo kršteni. Ako Pavlu krštenje vodeno nije bitno, i ako to nema veze očito sa evanđeljem, jer radi razliku ovdje, je li tako? Nije me poslao vodeno krsti, nego propovijedati evanđelje. Kako je onda krštenje u 1. Korinčanima 12.13, gdje smo svi po jednom duhu kršteni u jednom tijelu? Znači, to je duhovno. To je duhovno krštenje. Inače, Isus je identificiran sa smrću jer nije trebao umriti, jer je bezgrešan, ali se poistovjetio sa smrću, a nije trebao. On nije trebao umriti i nije da je, jer je bezgrešan. Znamo da je plaća za grijeh smrt. Znamo da samo grešnik umire. Dakle, danas postoji samo jedno krštenje. I to piše u Efežanima 4.5. Kad veli: jedan Gospod, jedna vjera, jedno krštenje. Jedno krštenje. Znači, pošto ih imamo 12 različitih, najmanje 12, a danas je samo jedno. Koje bi to bilo? To je naravno duhovno krštenje. To je onog trenutka kad povjerujete u Isusa Krista. Galačanima 3.27 veli: jer koji god ste u Krista kršteni, u Krista ste se odjenuli. Znači, nismo se odjenuli vodom, nek smo se odjenuli Kristom, zato što smo identificirani sa njegovom smrću, pokopom i uskrsnućem. Kološanima 2.12. Kološanima 2.12. Ukopani ste s njim u krštenju, u kojemu ste i uskrsli s njim kroz vjeru u djelotvornu snagu Boga koji ga je uskrsio od mrtvih. Znači, u stihu 11 smo vidjeli, u stihu 11 vidimo, u njemu ste i obrezani ne rukotvorenim obrezanjem, u odlaganju tijela putem grijeha obrezanjem Kristovim, ukopani ste s njim u krštenju, u kojemu ste se uskrsli kroz vjeru u djelotvornu snagu Boga koji ga je uskrsio od mrtvih. Znači, ako je obrezanje u 11. stihu duhovno, nije rukom, nije materijalno, zašto bi onda krštenje bilo vodeno, to jest materijalno isto? Naravno, sve je duhovno. Obrezanje je duhovno, krštenje je duhovno. A ako nema skalpera kod obrezanja, zašto bi voda bila kod krštenja? Znači, nas krsti Duh Sveti, a ne neki svećenik, ili pastor, ili učitelj, ili neko, bilo ko. A znamo redoslijed događanja kod spasenja. Znači, ovako, nama redoslijed događa. Znači, ovako, pročitali smo 1. Korinčane 1.17, gdje piše da Pavao da ga Krist nije poslao krstiti. Znači, njegova služba je bila po cijelom svijetu, a ga nije poslao krstiti, dobro? Onda smo pročitali 1. Korinčanima 12.13, da je ovoga, da smo svi po jednom duhu kršteni, jel tako? U Krista. I onda imamo Rimljanima 6.3.4, gdje smo kršteni u njegovu smrt. I onda u Efežanima 1.13 vidimo proces spasenja. Znači, nema vodenog krštenja, nego se to automatski događa kad ti povjeruješ, u kojega ste se pouzdali vi, nakon što ste čuli riječ istine, evanđelje svoga spasenja, u kojemu ste, nakon što ste povjerovali i zapečaćeni Svetim Duhom obećanja, koji je zalog naše baštine, sve do otkupljenja stečevine, na hvalu slave njegove. Znači, gdje je voda ovdje? Nigdje. Inače, vodeno krštenje je djelo, jer netko će reći u ovom zbunjenom kršćanstvu da je spašen i postao kršćanin jer je učinio vodeno djelo krštenja. Ako je to tako, onda naravno Titu 3.5 nema smisla. A Titu 3.5 jasno veli: on nas je spasio ne po djelima pravednosti koja mi učinismo, nego po svojoj milosti, kupelju preporoda i obnove Duha Svetora. Znači, Duh Sveti te uronio Kristovo tijelo. I to je duhovno, to jest nevidljivo. Rimljanima 11.6, ako je po milosti, onda nije po djelima, ali tako? Inače, milost ne bi više bila milost. Ako je po djelima, onda nije po milosti. Inače, djelo više ne bi bilo djelo. Efežanima 2.8 znamo.
Veženima 2.8, jer milošću se spašeni kroz vjeru i to nije od vas. Boži je to dar, ne po dijelima da se ne bit ko hvasto. Rimljanima 4.4, to sve ponavljamo stihove. 4.4. A onomu tko radi ne računa se plaća po milosti nego kao dug, a on i onomu tko ne radi, ali vjeruje u onoga koji je opravdava bezmožnika, vjera se njegov računava opravdanost. Rimljanima 5.1, opravdani dakle vjerom mirujemo s Bogom po Gospodu našemu Isu Kristu. Znači, kada povjeruješ u Kristovo evanđelje spasenja, tada te Duh Sveti krsti, to jest uranja u Kristovo tijelo, identificiran si sa Kristovom smrću, pokopom i uskrsnućem. Ajmo usporediti židovski program, idemo vidjeti Marko 16.16, gdje je tamo bilo obavezno krštenje. Obavezno, Marko 16.16, veli: onaj tko povjeruje i krsti se, bit će spašen. No onaj tko ne povjeruje, bit će osuđen. I onda će i dalje ide. Ova će znamenja pratiti oni koji vjeruju, moje ime će zloduhe izgoniti, novim će jezicima govoriti, zmije će podizati, iako što smrtonosno popiju, neće im nauditi, na nemoćnike će ruke polagati i bit će im dobro. Znači, to su darovi, jel tako? 1 Korinčanima 1.17. Imamo jedan veliki problem. Ako je to sve jedno te isto, kako većina kršćanstva propovijeda. U Marku 16.16 piše: onaj tko povjeruje i krsti se, bit će spašen. 1 Korinčanima 1.17, jer nije me Krist poslao krsti, nego propovijati evanđelje. Znači, Marku 16.16, obavezno krštenje i vjera u evanđelje obrezanja. Dok kod Pavla je vodeno krštenje nebitno, a vjera u evanđelje neobrezanja ili milosti je jedino bitno. Sad ću na brzinu samo proći različita krštenja. Neću stihove čitati, samo ću reći koji je stih. Znači, prvo krštenje je slika novinog krštenja. 1 Petra 3, 20, 21, postanak 6, 13. Vi si ovo provjerite. Znači, Petar spominje 8 ljudi koji su bili spašeni u akciji kao slika budućeg spasenja. Ali se to osmore nije smočilo vodom. Drugo krštenje je kršteni su u Mojsija. 1 Korinčanima 10, 1 i 2, to jest izlazak 14, 29. Pavao spominje Izraelovo krštenje u Mojsija, to jest u oblaku i Crvenom moru. Isto su ostali na suhom. Oni koji su se smočili vodom su bili Egipćani i ti su poginuli. Onda imamo treće krštenje, to su izraelska ritualna čišćenja. Brojevi 19.13, Levitski zakon 11.25, izlazak 19.14, izlazak 30.17.21, Hebrejima 9.10. Ta ritualna čišćenja su bila obavezna u Mojsijevom zakonu za čišćenje naroda. Onda četvrto krštenje je Levitsko-svećenička krštenja, obavezna vodena krštenja za svećenike. Izlazak 29.4, Levitski zakon 11.25, Brojevi 8.7. Peto krštenje su tradicionalna židovska krštenja, nisu bila obavezna pod zakonom. Znači, to je Matej 15.1 i 2, Marko 7.1 do 9 i Luka 11.38. Onda šesto je Ivanovo krštenje Izraela za otpuštenje grijeha, tako da bi mogli ući u kraljestvo. To je Matej 3, 5 i 6, Marko 1, 4, Luka 3, 3, Ivan 1, 31, Luka 7, 29 i Djela 10, 37. S tim da u Djelima 10, 37 vidimo da je krštenje Kornilija u Djelima 10 promijenjen slijed događaja. Prvo je duh ušao njega, a onda se tek vodeno krsti. I još jedna stvar. I kada je Ivan krstio vodom, farizeji nisu došli do Ivana: ej Ivane, što je to neki novi sakrament, neko ritualno novo kupanje, ali tako? Nisu to ga pitali, nego su ga pitali: zašto krstiš? Zašto krstiš? Htjeli su reći: ja znaš da se mi krstimo u hramu, a kaj, što ti ovdje radiš u pustari? Znači, krštenje vodom je klasični izraelski obred čišćenja, jer će sav Izrael postati kraljestvo svećenika i oni koji su se krstili vodom ući će u kraljestvo na zemlji i bit će svećenici, to jest posrednici za tadašnje pogane da ih dovedu do kralja u Jeruzalemu, to jest Isusa Krista, Mesije. Onda sedmo krštenje je Ivanovo krštenje Isusa da se ispuni sva pravednost. To nije isto ko za narod, jer Isus nije imao grijeha. To je Matej 3, to smo čitali 13 do 17, Marko 1, 9 i 10.
pravednost, a da, to je ono kad veli da se ispuni pravednost sva. Pravednost se ispunila zato što prvo svećenik treba imati 30 godina, a Isusova služba je počela sa 30 godina. Znači, to je prvo, znači on je slika velikog svećenika, znači ko Arona. I svećenik treba biti opran vodom kao Aron, to jest da bude veliki svećenik. I pomazan uljem. Svećenik treba biti pomazan uljem u Starom Zavetu. A Isus je pomazan Duhom Svetim, jer Duh tada se išao na njega, ali tako? Onda osma imamo krštenje vatrom, to je znači Isus krsti narod vatrom kroz velike nevolje, pa pakao pa ognjeno jezero. To je ono što smo vidjeli u Mateju 3.11, znači Izaija 4.4, Malakija 3.2 i 3, Matej 3.11, Luka 3.16. Onda deveto krštenje, Isusovo krštenje u smrt, to je Luka 12.50 i još se spominje jedan put u Mateju 20, 22. i 23. stih. Onda deseto krštenje je vodeno krštenje na pedesetnicu, Pentekost, dijelima 2. Znači 12 apostola krsti vodom za otpuštenje grijeha u ime Isusovo. To je dijela 2.38, spominje se u Ezekijelu 36.25 i Marko 16.16. Znači ovo je slično kao u Mateju 28.19. Ako se sjećate, Matej 28.19, to je u stvari to je isto, samo je... Znači, isto samo druga služba. Znači, pođite stoga i poučavajte sve narode, znači ovo je jako bitno, sve narode, krstići ih u ime Otca i Sina i Svetog Duha. A vidimo da u dijelima 2.39 ih krste u ime Isusa, je li tako? Znači, danas se religije i ostale denominacije svađaju koje je ispravno. Da li je ispravno krštenje u ime Otca, Sina, Duha, Svetog, da li je... ispravno krštenje u ime Isusovo, da li ispravno krštenje uranjavanje ili prskanje vodom ili ne znam što još rade, ali bitno je odgovor na ovo, ovu konfuziju je ovako. U ime Oca, Sina i Duha Svetoga sve narode je u mileniju kada će Židovi pogane krstiti i učiti ih tko je Bog Otac, tko je Bog Sin i tko je Duh Svet, jer oni to ne znaju. A u dijelima 2 je samo u ime Isusovo, jer Židovi znaju tko je Otac i znaju tko je Duh. Ali ne problem, naravno, Isus Krist, to jest stijena posrtanja. Inače je isto krštenje, naravno, za otpuštenje grijeha, ali je razlika kad veli u ime Oca, Sina, Duha Svetoga, to je za pogane, i kad veli u ime Isusovo samo. Samo za pogane u mileniju, ne danas. 11. je duhovno krštenje na pedesetnicu, to se dogodilo odmah, kad su se pristali krstiti vodom, Isus ih je krstio Duhom Svetim da dobiju darove duha. Izaija 44.3, Matej 3.11, Marko 1.8, Luka 24.29, Djela 2.17, Djela 2.18, Djela 2.38, Djela 8.15-17 i Djela 11.16. I zadnje krštenje je naše krštenje gdje nas Duh Sveti krsti u tijelo Kristovo. Znači, duhovno krštenje, ne vodeno. To je 1. Korinčanima 12.13, Efežanima 4.5, Rimljanima 6.3, Kološanima 2.12 i Galačanima 3.27. I to krštenje je samo Pavlovo krštenje. Pavlo je krstio vodom u početku, ali već kad je pisao poslanicu Korinčanima, jasno naglašava da Krist nije poslao krsti vodom. Jer znamo da Pavlo nije sve informacije od Krista dobio odjednom. I kada je krstio vodom, to je činio jer je Izrael još bio prisutan. Boži Izrael je još bio prisutan i to je za vrijeme pisanja knjige Djela apostolskih. To su one prve knjige, Rimljanima, Korinčanima, Galačanima, Solunjanima. I tada su darovi, čudesa, jezici, zavjeti, vodena krštenja još uvijek djelovali. I to je postepeno nestajalo. Znači, zato se zove doba tranzicije. Jedno postepeno raste, drugi program postepeno nestaje. Inače, postoji jedno pravilo. Ono što je Pavao radio, a nije za danas, ali radio, nije on uspostavio, nego je to već prije bilo u operaciji. A ono što je on uspostavio novo, što je on novo uspostavio, a nije bilo prije znano, e to mi je ostalo za danas. Tak možete dijeliti Pavlove poslanice. Znači, ako je vodeno krštenje bilo prije Pavla, a on još uvijek to radio, to je nestalo. Ako su jezici bili prije Pavla, i to je on još uvijek radio, to je nestalo. Čudesa darom. Ako je Pavlo nešto novo govori, što nije bilo prije znam, e to mi je ostalo. I to je ta dispenzacija milosti danas. Idemo dalje, Rimljanima 6.
4, da vidim samo koja je minuta. Dobro. Znači sad smo vidjeli 12 različitih krštenja. Jedno je krštenje naše, to je krštenje u smrt, u tijelo Kristova, gdje smo identificirani sa Kristovom, smrću, pokopom i uskrsnućem. Rimljanima 6.4. Stoga smo zajedno s njim ukopani putem krštenja u smrt, da bismo kao što je Krist, očevom slavom bio što je uskrišen mrtvih i mi tako hodali u novini života. Znači još jednom vidimo da nije vodeno krštenje. Ako je to vodeno krštenje u tom stihu, onda ovaj stih ima puno problema. I onda bi ovaj stih morao ovako zvučati. Stoga smo zajedno s njim ukopani vodom u smrt, da bismo kao što je Krist očevom slavom bioše uskrišen od mrtvih, i mi tako hodali u novini života po vodi. Još jedno. Stoga smo zajedno s njim ukopani vodom u smrt, da bismo kao što je Krist očevom slavom bioše uskrišen od mrtvih, i mi tako hodali u novini života po vodi. Ako mislite da ste vodom ukopani s njim, tada je naše uskrsnuće i novi hod produkt vodenog krštenja. Znači, ja ću se sad identificirati svoj pobjedonosni uskrsli život sa vodom. E to tak ne ide. Znači, taj uskrsli život dobijamo vjerom, a ne židovskim ritualnim, to jest ritualom za svećenika. Kao što je Krist uskrsnuo od mrtvih, tako i mi već sada jesmo u toj poziciji u nebu. Znači, mi smo i sada pozicijski postavljeni u nebu, što piše u Efežanima 2.6. Zajedno nas uskrisio i zajedno nas posio na nebeskim predjelima u Kristu Isusu. Zašto? Jer smo njegovo tijelo, jer smo udovi njegova tijela. I sada se tako smatrite i sada tako živimo, kao novo stvorenje koje je opravdano od grijeha i uskrslo u duhu. Novo stvorenje ne griješi. Stari čovjek u nama griješi. Ali taj je mrtav za Boga i pokopan. I sada kad si spašen uskrsnuo si novi čovjek. Znači potpuna regeneracija i tako se ponaša. Ali budući da smo još uvijek u ovom grešnom tijelu, trebamo se svaki dan obnavljati u duhu. Rasti duhovno i upijati riječ Božju. Evo, Kološanima 3.9. Ne lažite jedan drugoga, budući da ste svukli staroga čovjeka s njegovim djelima i odjenuli se u novoga koji se obnavlja u spoznaje prema slici onoga koji ga je stvorio. Gdje više nema Grka, Židova i tako dalje i tako dalje. Znači, tako se smatraj i tako živi. Kad kaže, evo, Efežanima 5.15. Gledajte dakle da pomno hodite, ne kao bezumni, nego kao mudri, iskupljujući vrijeme jer su dani zli. Kako da iskupljamo vrijeme? Skuplji vrijeme tako da budeš, ti misli budu usmjerene na ono nebesko, na riječ Božju. Stoga nemojte biti nerazumni, nego shvatite što je volja Božja. I nemojte se opijati vinom u kojem je razuzdanost, nego se ispunjavajte duhom. Znači, kad ovdje veli, nemojte se opijati vinom, nego se ispunjavajte duhom. Malo je čudna ta usporedba, znači ono, ne vino, da duh, kao da nema još nekog izbora osim vina ili duha. Znači, usporedba je zbog ovoga, ovako. To znači kad puno vina popiješ, to te preuzme. Kad malo vina popiješ, tako, malo te preuzme. Kad ništa ne piješ, ništa te ne preuzme. Tako je i sa duhom. Ako čitaš Bibliju, ako ne čitaš Bibliju i ne puniš se duhom, duhovno te neće preuzeti. Ako se malo puniš duhom, malo te preuzme. Znači, od jedne čašice vina nisi pijan. Od jednog stiha nisi jak u duhu. Znači, ali ako se opijaš duhom, ako se puniš duhom puno, onda će te to preuzeti. I bit ćeš duhovan. Zato je ta usporedba. Evo, još jedna stvar, samo da velim, vodeno krštenje. Danas imate ljudi koji vele da je vodeno krštenje nekakav vanjski znak nekakvog spasenja. Znači, vodeno krštenje nije nikakav vanjski znak, nego je uvijek bilo za otpuštanje grijeha. To smo vidjeli u Izraelu tamo. A ne kao nekakav vanjski simbol, znak mog spasenja. A ako se nisi vodeno krstio, kao nećeš ući u kraljestvo. To je bilo za Izrael. Što je jasno smo vidjeli u Marku 16.16. Nije nijakav vanjski simbol, znak, je li tako?
Imate nekih baptista i metodista i tako dalje koji uče pravo na spasenje, ali im je vodeno krštenje znak poslušnosti. Ako se ne krstiš vodom, onda ne možeš pjevati u zboru, ne možeš biti pastor, biskup, starješina, đakon, zvonar, vozač busa, crkvenog i tako dalje, tako dalje. Znači, što god dalje ima, ne znam više. To su obične ljudske predaje izmišljotnje koje nemaju veze, velim, sa istinom. Evo sad smo malo, odradili smo krštenja i sad kad idemo dalje, Rimljanima 6.5, onda se vraćamo na mrtav za grijeh i sljedeći put ćemo odraditi do Rimljanima 6.15, do onog drugog pitanja. Kako vjernik treba sebe smatrat da bi mogao tako živjeti. Znači, prvo znanje, zatim hod. Prvo znanje koje treba djelovati u nama, a budući da je riječ Božja, živa riječ, ona će definitivno djelovati u vama. Znači, nije mrtva knjiga koju pročitaš i znaš, ali ništa se ne događa u tebi. Znači, riječ Božja je mač Duha Svetog. Ti imaš Duha Svetog, trebaš ga hraniti riječi Božjom i ona učinkovito djeluje u tebi. Znači, moraš se puniti. Ona će te izmijeniti i tada ćeš, kad je srce izmijenjeno, hodat u ljubavi Božjoj i donosit ćeš plodove. Ako sebe staviš po zakon, ovo smijem, ovo ne smijem, bez nauka, bez znanja, bez da ti srce promijenio, nećeš imati nikakvog ploda. Onda će ti se dogoditi Rimljanima 7. Ovo bih htio, ali ne mogu, ovo ne mogu, ali hoću, ali želim i tako dalje i tako dalje. I onda si konstantno imaš veliku borbu u sebi i nikad ploda ne doneseš. Znači, prvo, nauk koji mijenja srce, zatim srce ti je promijenjeno i tada hodaš u novini života. Da bi se to dogodilo, moraš biti u riječi Bože, učit, slušati i tako dalje. Znamo u Kološanima 1.9 kad veli: zbog toga se mi od dana kad smo to čuli ne prestajemo za vas moliti iskra da se ispunite spoznajom njegove volje. Prvo se znači moraš ispuniti znanjem Božim, je li tako? U svoj mudrosti i duhovno razumijevanje. Gdje je mudrost, gdje je duhovno razumijevanje? U Bibliji. Da biste hodili dostojno Gospoda i u svemu mu ugodili, donoseći plod u svakom dobrom dijelu i rastući iz spoznaje Boga. Znači, ne mogu stih 10 vršiti prije nego što ne znam stih 9. I ne mogu stih 11 biti osnažen svom snagom po sili njegove slave, sa svaku postojanost i strpljivost i radošću, ako nemam znanje, jel tako? Nemam razumijevanje. Zato ti veli u Kološanima 3.1, ako ste dakle s Kristom uskrsli, tražite ono što je gore, gdje Krist sjedi s desna Bogu. Za onime što je gore težite, ne za ovime na zemlji, jer umrli ste i život vaš je skriven s Kristom Bogu. Znači, kad veli za ovim gore, ne znači da digneš glavu gore i gledaš zvijezde, nego ti očito znači da čitaš riječ Božju koja je utvrđena u nebu, kao što piše u psalmu. Za sva doba i koja je postavljena iznad svakog imena u nebu. A to je riječ Božja. Isto tako je u Filipljanima 1.9 veli slično: molim se to da vaša ljubav sve više i više obiluje u spoznaju i u svakom rasuđivanju, da možete presuditi što je nove, da budete iskreni i besprekorni za dan Kristov, to jest da imate nagradu, ispunjeni plodovima pravednosti koji su po Isusu Kristovom slavu i hvalu Božju. A ovako morate razmišljati. Filipljanima 4.6. Ne budite zabrinuti ni za što, nego neka se o svemu molitvom i iskanjem sa zahvaljivanjem obznanjuju vaše molbe Bogu. A naša molba Bogu mora biti da rastemo u snazi Božju. Da nam da snage, da naše misli budu usredotočene na riječ Božju. Znači, dalje veli: konačno, braćo, što god je istinita, znači Biblija, pošteno i časno, Biblija, što god je pravedno, iz Biblije, što god je čisto, Biblija, što god je ljubazno, iz Biblije, je li tako? Što god je na dobru glasu, što je, ako je što vrlina pohvala, na to mislite. Ono što ste naučili i primili i čuli i vidjeli na meni, činite i Bog mira bit će s vama. U smislu, imat ćeš mir Boži, bolje prevod je mir Boži. Bog mira je tako i tako s vama, ali mir Boži bit će s vama, znači osjećat ćete se duhovni, živjet ćete u slobodi, jer će vaše srce raditi ono što želi, a to je sloboda. A ono što želi, da srce vaše radi ono što želi i da vrši volju Božju. A to se bude samo dogodilo preobražavanjem, kao što piše u Rimljanima 12.1. Zaklijem vas toga, braćo, milosrđem Božim, prinesite svoja tijela na žrtvu živu, svetu i ugodnu Bogu kao svoju razumnu službu i ne suobličujte se ovom svijetu.
Znači, ne se subličivati ovom svijetu, znamo ko je Bog ovoga svijeta, to je Satana. Nego se preobražavajte obnavljanjem svoga uma da možete presuditi što je to dobra i ugodna i savršena volja Božja. Kako da ja preobražavam svoj um i obnavljam ga? Da bi mogao shvatiti što je to dobra i ugodna savršena volja Božja. Kako se to radi? Vjerojatno kroz riječ Božju. Kroz riječ Božju koji je jedini autoritet. Samo. Jako je bitno. Rimljanima 16.25. A onome koji je moćan učvrstiti vas po mojem evanđelju. Znači prvo je Pavlov evanđelj. I propovjedanjem Isusa Krista po otkrivenju tajne čuvanje skrivenom od postanka svijeta a sada očitovanje. Znači tajna koja je za današnje vrijeme. Znači prvo je evanđelje spasenje. Drugo učit što je za današnje vrijeme, što je bilo skriveno i živimo u doba tajne. I treće po proročkim spisima. Znači cijelu Bibliju da sve imamo u glavi i da sve razumijemo. I naravno, sve pismo nam je dano, sve pismo što je veli u Rimljanima 15.4 je što god je nekoć napisao, napisao je nama za pouku, da po strpljivosti i utjesi pisama imamo nadu. Kroz cijelu Bibliju učimo pravednosti Bože, o strpljivosti Bože, o ljubavi Bože, o milosti Bože, o pravdi Bože i tako dalje. Znači cijelo pismo nam je potrebno, ali postoji kriterij kako se učvršćuje. Znači spasenje je definitivno u Pavlovim poslanicima. Živimo u doba milosti, ne u doba zakona i tako dalje. Naravno, 2 Timoteja 2.15. Proučavaj da se pokuži prekušan pred Bogom, radnik koji se nema čega stijeti, ispravno razdvajajući riječ istine. Znači, razdvajati istinu od istine što je za danas. Evo, braće i sestre, hvala na slušanju. Milost i mir s vama u Kristu Isu. Amen.